Srdačan pozdrav. Danas ćemo govoriti o arterijskoj hipertenziji i mjerama prevencije. Arterijska hipertenzija je bolest povećanog krvnog tlaka koja povećava rizik nastanka bolesti srca kao što su infarkt ili srčani udar i angina pectoris, zatim moždanog udara, bolesti bubrega i ateroskleroze. Povišeni krvni tlak skraćuje život. U Hrvatskoj svaki treći odrasli stanovnik ima krvni tlak veći od 140 sa 90 mm žive. Mjere se sistolički i dijastolički tlak. Sistolički tlak pokazuje vrijednost kojom krv tlači krvne žile u trenutku stiskanja srčanog mišića, a dijastolički tlak onu vrijednost kada se srčani mišić opušta. Da bi se postavila dijagnoza hipertenzije, potrebno je redovito mjerenje tlaka 2 do 3 puta tjedno kroz najmanje mjesec dana. Na vrijednost tlaka utječu fizički napor, stres, menstrualni ciklus, godišnje doba i doba dana kada se mjeri. Svjetska zdravstvena organizacija i Međunarodno društvo za hipertenziju predložili su sljedeću podjelu arterijske hipertenzije. Optimalni tlak je onaj vrijednosti od 120 sa 80 mm žive. Normalni tlak je od 129 sa 84. Visoko normalan tlak je od 130 sa 85 do 139 sa 89. Hipertenzija prvog stupnja ili blaga je od 140 sa 90 do 159 sa 99. Hipertenzija drugog stupnja ili umjerena je od 160 sa 100 do 179 sa 109. Te hipertenzija trećeg stupnja ili teška je preko 180 sa 110 mm žive. Obično ljudi imaju povišeni krvni tlak bez simptoma, pa zato kažemo da je hipertenzija vrlo podmukla bolest. Prvi simptomi mogu biti glavobolja, najčešće zatilna, vrtoglavica, zujanje u ušima, promjene i smetnje vida, nestabilnost u hodu te gubitak svijesti. Za prevenciju hipertenzije važne su sljedeće mjere. Redovita tjelesna aktivnost. Početi umjereno sa 15 do 20 minuta vježbanja ili hodanja najmanje 5 puta tjedno. Prije hodanja i vježbanja napraviti vježbe rastezanja i zapamtiti 30 minuta umjerene aktivnosti 5 puta tjedno smanjuje rizik od nastanka kardiovaskularnih bolesti. Redovitom tjelesnom aktivnošću preveniramo ne samo hipertenziju, već i šećernu bolest, hiperlipidemiju i pretilost. Druga mjera je pravilna prehrana i nekonzumiranje alkohola. Svakodnevno konzumirati svježe voće te svježe i kuhano povrće. Dnevno uzeti 2 do 3 obroka niskomasnih mliječnih proizvoda. Smanjiti unos soli na 5 do 6 grama jer, nažalost, prosječni Hrvat pojede 15 do 20 grama soli na dan. Koristiti začinsko i samoniklo jestivo bilje. Konzumirati namirnice bogate kalijem kao što su špinat, rajčica, jagode, banana, marelice i grašak. Konzumirati integralne žitarice i mahunarke sa visokim udjelom vlakana. Treća mjera je nepušenje. Prestankom pušenja spriječavamo napredovanje ateroskleroze, smanjujemo rizike za brojne kardiovaskularne bolesti i prestankom pušenja počinje padati krvni tlak. I na kraju održavanje normalne tjelesne težine postižemo pridržavajući se prethodno navedenih koraka, dakle redovita tjelesna aktivnost i pravilna prehrana preduvjeti su za normalan i poželjan indeks tjelesne mase. Osnovu prevencije svih kardiovaskularnih bolesti čini usvajanje zdravih životnih navika, a to su redovita tjelesna aktivnost, pravilna prehrana i nekonzumiranje alkohola, nepušenje, te kontrola stresa.